Da, na skoču 123%. Vica! Ali, treneru, boli me koljeno. Supersport stadion, gdje ti ništa neće promaknuti. Pod dojmom smo još svi vjerovatno malo poraza od Srbije na mediteranskim igrama, više zbog načina na koji smo izgubili. Vodila je reprezentacija ženska 2-0, prva dva seta ostavili Srpkinje na 13-12 i onda izgubile 3 seta. Pa dobro, moramo mi biti svjesni da je naša reprezentacija trenutno nekako mi malo izmijenjenom i malo pomlađenom sastavu. Vjerujem da i za mnogo jače reprezentacije ekipe bi trebalo puno vremena da se cure igraju, tako i mi i naša ekipa koja je trenutno na mediteranskim igrama. Sigurno da žao je svima za taj poraz, ali svakog poraza se nešto može naučiti. Ja vjerujem da cure su na dobrom putu i da nema nekog prevelikog žaljenja. To su mediteranske igre i jedno predivno iskustvo za sve. Ali odličan skor, dečki, dvije pobjede cure protiv ugledne nacije Francuskinja, dakle sve u svemu jako dobro. Pa je, da, mi smo i zadnje mediteranske igre zapravo osvojile, tako da sigurno da nas se tamo malo respektira više i da imamo mi određene ciljeve i vjerujem da će biti još pobjeda dalje. Idemo sad malo na ono što se dešava u tvojoj osobnoj karijeri. Ostaješ u Turskoj. To mi se onako čini jako sportski i više me to sa mentalne strane zanima. Odluka da ostaneš u klubu koji je u drugoj ligi, promijeniš klub, ali ostaneš u drugom rangu natjecanja. A imaš prvoligaške ponude i to ne samo iz Turske. Da, to je istina i zasigurno se mnogi ljudi tako pitaju, ali ja negdje gledam to sa neke individualne strane i moja prošla sezona u Turskoj je bila jako dobra i jako sam uživala tamo. I generalno mi se cijela liga svidjela i ono, kad sam sumirala sve nekakve svoje ideje i svoje druge ponude i to, ono, zaželjela sam ponovo igrati istu ligu i ostati tamo i eto, ponovo promijeniti klub i pomoć klubu da opet se kvalificiraju u Sultan ligu i vidim to kao jednu odličnu motivaciju i nisam uopće opterećena da li je to druga liga ili koja je to divizija. Meni je tamo dobro, ja sam zadovoljna sa svime. Ako pretpostavimo da u nekom hrvatskom odbojkaškom dream timu Lucija Milinar ima svoje mjesto u prvih šest, kojeg bi ovako iz glave bilo ostalih pet igračica od svih s kojima si do sad igrala? Kojima sam igrala da, ili... Da, s kojima si igrala od Hrvatica. Pa ja jako volim iskreno našu hrvatsku reprezentaciju u onim generacijama dok ja još nisam igrala. Okay. A kog bi onda uzela tamo? S kim ti je žao što nisi? Sigurno je to Nataša Osmokrović, sigurno je to Irina Kirilova, Maja Poljak. S njom sam čak imala priliku i poznat se i odraditi nekakvu utakmicu, ali ne dug period. Ko još? I Sena Ušić i Mija Jerkov, to su sve odlični igrači, i Barbara Jelić, i da ne nabrajam stvarno, svi koji prate odbojku znaju, ali evo, možda bi izdvojila tih jedno pet cura s kojima mi je bila želja i nikad nisam imala prilike igrati. I koji su na kraju krajeva napravili najbolji rezultat za hrvatsku odbojku. Jel ti se kad desilo u životu da si sanjala neku utakmicu koju si odigrala, koju ćeš odigrat ili koju nisi nikad odigrala, neku imaginarnu, a da te probudio taj san? Pa nisam sanjala. Igrala bih, htjela bi igrat možda finale Lige prvaka ili možda s reprezentacijom nekakve olimpijske igre. Ali jedan moment koji sam sanjala je bilo u Njemačkoj kad sam bila igrat finale kupa. I to je bilo dosta zanimljivo zato što kad sam došla igrati u Dresden, svi su pričali da nam je cilj igrati finale kupa jer je to ono, u Mannheimu ogromna arena, ono, 15.000 ljudi, predivna atmosfera. I nama se stvarno to sve posložilo, mi smo došli do tog finala i osvojili smo kup u sezoni koja je ono bila korona. I zapravo se prvenstvo zaustavilo, ali kup se uspio odigrati, tako da smo mi zapravo jedinu titulu koju smo mogli osvojili. I iskreno, znači, taj sam moment bila sanjala i ono tipa dva mjeseca nakon se to stvarno desilo, tako da evo, možda to je neka zanimljiva situacija.
Neću te pitati za oca za kojeg, kad bi se sastavljale najbolje trojke ili petorke zagrebačkog hakla prije 4 stoljeća od Klaka do Šalate, sigurno bi našao mjesta. Neću te pitati ni za brata koji, to je moja prognoza, će biti jedan super uspješan sportski direktor, ne samo u hrvatskom nego i europskom nogometu, ali pitaću te za mlađu sestru Mašu koja je sad već u afirmativnim odbojkaškim godinama i ozbiljno se bavi odbojkom. Pa da, ja ju dalje gledam kao neku svoju malu sestru, ali sve više se nekako suočavam sa realnom situacijom da je ona već velika. Počela se baviti tom odbojkom isključivo iz svoje neke ljubavi, to ćete morati nju pitati koji su njeni razlozi, da li ima ikakve veze sa mnom, nitko ju na to nije ovoga niti forsirao. Uspostavilo se da je za to stvarno talentirana i ja sam i sigurno sestra koja daje podršku, ne stvaram nikakav pritisak i vjerujem da ovako ako nastavi, ako će imati ovakav karakter i sve što do sada ima, da ju sigurno čekaju nekakve velike stvari. Rekla si šta bi ti možda bio san finale Lige prvakinja ili nešto veliko s reprezentacijom. Nećemo zato pitati za prognoze svjetskog prvenstva odbojkašica, ali nakon tog prvenstva slijede još dva velika prvenstva za hrvatski sport. Kakve su tvoje osobne prognoze za nogometaše u Kataru i za rukometaše početkom iduće godine? Pa to je onak, već svi znaju da Hrvatska ima jako talentirane reprezentacije i to smo svojim rezultatima više sportova pokazali. Nogometaši sigurno da imaju nekakav taj pritisak sa zadnjeg tog svjetskog gdje je to bilo famozno srebro. Ja i dalje mislim da oni za to kvalitetu imaju i nadam se da će takav, ako ne još uspješni rezultat, ponoviti. Što se rukometaša tiče, ista stvar. Svake godine na bilo koje prvenstvo na koje idu je pritisak i nekakav cilj medalja, jer opet od njih očekujemo, oni su to već i pokazali. Tako da ja navijam i za rukometaše da i oni nekakvu medalju donesu. Hvala ti na rezultat. Hvala vama. Zovem se Magdalena Orlić. Svoju odbojkašku karijeru sam krenula u Don Bosku kada sam bila drugi razred osnovne škole. Na odbojku me odvela mama. Nakon toga trenirala sam kod trenera, pa kod trenerice i tako kroz osnovnu školu sve do drugog srednje. Kada sam otišla u Dinamo, ondje sam igrala godinu dana za juniorsku ekipu i ekipu prve B lige i nakon toga vratila sam se u Don Bosco i sada treniram sa seniorskom ekipom. Pa odbojka, pogotovo za dečke, nije privlačan sport, ali ja uvijek kažem da je jako lijep sport kada otkriješ ono, sve čari tog sporta. Za cure je čak dosta popularna jer naravno sve odbojkašice su zgodne, lijepe. Ne znam, mislim, privlačili su mene i drugi sportovi, kao na primjer trenirala sam ritmičku gimnastiku, ali nekako mene je jednostavno ta ljubav prema lopti to nekako presudilo. A ja prve igračice koje sam gledala da su igrale za hrvatsku reprezentaciju, Samantha Fabris, koliko se sjećam, ona mi je onako ostala baš u sjećanju. A reci mi šta bi trebalo biti ključno ili koji bi trebalo biti tvoj forte za tvoju odbojkašku karijeru? Pa ja mislim da samo upornošću i trudom i radom se može svašta postići, tako da. U finalu si izbora za Miss Sporta, kako, zašto, otkuda, koje su tu ambicije? Pa zapravo prijavila sam se zajedno sa prijateljicom. Nismo baš razmišljale o tome dugo, nego jednostavno odlučile smo se za to, nije bilo nikakvog plana. Ja mislim da je najvažnije se malo zabaviti, opustiti. Ne ličiš mi na nekog ko nešto radi, reda radi, da nema ambicija. Ne vjerujem ti da se voliš onom Kubertenovom, važno je sudjelovati. Mislim da je naše najvažnije da se zabavimo prije svega, da nam bude lijepo, da upoznamo, znači stvorimo nova prijateljstva i i pobjedimo. Pa, to na kraju. Ko je odbojkaški cilj ili san? Pa, odbojkaški cilj
želim nastaviti trenirati u Don Bosku, baviti se odbojkom, želim kasnije postati možda i trener odbojke, da radim sa mlađim generacijama i tako. Hvala ti puno na razgovor. Hvala vam. Dobar vam večer i dobrodošli u još jedan Klub prvaka. Ovaj puta se žene učlanjuju u Klub prvaka Sportske televizije. Direktorica i kapetanica Hrvatske odbojke Valentina i Samanta, moje dame, dobrodošli. Hvala, hvala na pozivu. Idemo ljetno, idemo opušteno, idemo lagano. S obzirom da je Samanta jedna sportska znamenitost Istre, pitali su me neki moji mladi gledatelji danas od Savudrije do Vodnjana, kad prođu Charlie, Franka ili Samanta, kad se najviše vrišti? Znamo za kim se ne vrišti. Kako sam malo u Istri, sigurno ne. Dobro, konkretan odgovor. Valentina, ajmo biti aktualni, ajmo napraviti retrospektivu onog zadnjeg prošlog što nam se događalo prije odlaska naše reprezentacije na mediteranske igre. Dakle, polufinalnog nastupa ženske reprezentacije i Final Fora dečki u kojem smo bili domaćini u Varaždinu u Evropskoj ligi. Pa evo, ja bih za početak zahvalila na pozivu u emisiju. Drago nam je da konačno možemo pričati malo i o našoj odbojci i o uspjesima naše reprezentativne odbojke. Žene u Zlatnoj ligi, jedan lijepi nastup, nažalost evo ta Francuska nam je jedan kamen spoticanja još od prošle godine na Evropskom prvenstvu u osmini finala, pa sad ove godine u polufinalu Zlatne lige. Nažalost, bojim se da nismo dali svoj maksimum, ali i u kvaliteti nam malo nedostaje. Kapetanica nam nije s ekipom, ona će se pridružiti, nadamo se, malo kasnije radi ozljede. Cure su odigrale kako su odigrale, evo, nažalost, završilo je kako je završilo. Ja ću sad biti malo politički nekorektan. Dali ste mi šlagvort ovim svojim odgovorom. Ispada u konačnom raspletu da nas je Rusija spasila, jer ipak idemo na svjetsko prvenstvo, iako smo izgubili Francuske, a Ukrajina možda malo zeznula, jer da je bio Final Four na jednom mjestu, možda bi imali više šanse otići do kraja. Pa to svakako, jer razbijanje ovog ciklusa priprema pred Final Four ovako jednim putovanjem je sigurno utjecalo i na sam rezultat. Puno je bolje za ekipu za ovako veće turnire odigrati sve zajedno na jednom mjestu. Ali evo, tako je kako je. Nismo prošli to polufinale, međutim to ne utječe na daljnji tijek nastupa naše reprezentacije, jer mi kao domaćini svjetskog Challenger kupa smo osigurali mjesto našoj reprezentaciji i nastup na Challengeru, tako da evo, recimo da nije baš jako puno izgubljeno. Da pitamo kapetanicu, ne bude li, ne daj Bože, daleko bilo ozljeda, na Challengeru hrvatska reprezentacija ženska u punom sastavu. Da, tako je. Nadamo se. Evo, radim na tome da se pridružim što prije ekipi i da mogu pružiti zapravo svoj maksimum. Osim što je to samo po sebi atraktivno i važno, jer su to interkontinentalne kvalifikacije za ulazak u svjetsku ligu i sustav natjecaja na onako poluulično rečeno nabrijan i sažet na tom interkontinentalnom kupu. Pa je, da. Iako na turniru nastupa osam ekipa, prvi dio turnira je u stvari faza eliminacije. Znači, prve četiri utakmice se igraju na ispadanje i onda u završnici ostaju one četiri koje pobjede. Dakle, imamo dva polufinala i jednu utakmicu finala. Je li ždrijep taj koji odlučuje kostur, da to tako kažem, ili je to po nekom aktualnom rejtingu? Po rejtingu, s tim da mi kao domaćini imamo prvo mjesto, a sve ostale ekipe su po rejtingu. Dakle, tako da nas očekuje prva utakmica protiv Kazahstana. Ali, dakle, formiran je već cijeli kostur, da tako kažemo. Mi znamo s kim igramo,
koji su nam u sljedećem krugu, u finalu potencijalno i tako da. Pa da, možemo se baviti nekakvim špekulacijama. Dobro, pa predviđati ko bi mogao biti. Ajmo biti malo spekulirati. Dakle, igramo s Kazahstanom, to pobjedimo, idemo na pobjednika. Između Puerto Rico, Kamerun. Ok. Dakle, ja ću sad ovako sa prosječnim neznanjem odbojke reći, to zvuči tako da bi mogli igrati zadnju utakmicu, ono za prvo mjesto. Mogli bi. Jel bi mogli, kapetanice? Pa evo, ja se mogli nadam... bi, ali kako su nam šanse? Tako da evo, ja se nadam da će, evo stvarno prošle godine u Zadru publika je pokazala stvarno zainteresiranost, međutim, nažalost, zbog COVID mjera nismo mogli više napuniti dvoranu. Evo, nadam se da će ove godine u ovom Challenge Cupu u Zadru stvarno odazvati se još veći broj i pomoći nam da uspijemo sići što dalje u ovom natjecanju. Generalno je Zadar sportski grad, a Višnjik ima neko dobro ozračje, tako se meni barem čini. Tako je, da, evo i uvjeti su nam tamo stvarno odlični, zahvalni smo, evo i prošle godine smo se zahvalili i gradu Zadru i svima koji su omogućili domaćinstvo i evo, nadam se da ćemo pružiti što bolje igre i kao što sam već rekla da će odaziv biti velik. Kad smo kod Zadra, znaš koji vas očekuje izazov, bilo bi pretenciozno reći obaveza. Zadnji put je Hrvatska igrala na olimpijskim igrama u Sidneju 2000, odnosno jedini puta ženska reprezentacija. Time se još uvijek hvali Barbara Ružić da je ona tad vodila reprezentaciju. Možete li vi odvesti žensku hrvatsku reprezentaciju u grad ljubavi i svjetlosti u Pariz? Pa mislim da je daleko nam je, su nam trenutačno olimpijske igre, ima dosta mladih cura, međutim sigurna sam da ako radimo, ako se trudimo, sad je izašao i novi ranking za kvalifikacije za olimpijadu i svaka utakmica je bitna. Žao mi je što trenutačno ne mogu biti sa ekipom da im pomognem, međutim ganjat ćemo svaku utakmicu da probamo izboriti što bolje ranking, a sigurna sam da uz trud i rad mogu doći neki uspjesi. Nadamo se... Dobro. U kojoj fazi hrvatska ženska odbojka kada pričamo o onom što se popularno i razumljivo obično kaže smjena generacija ili spoj generacija? Dakle, gdje smo tu sada mi u ženskoj reprezentaciji? Pa, trenutno mislim da nije baš spoj jer ima stvarno dosta mladih cura. Kao što je već direktorica Valentina rekla, ova Zlatna liga nam nije bila toliki fokus već zapravo za trenera, za upoznavanje igračica, mladih igračica, jer smo već bili kvalificirani na Challenge Cupu. Tako da trenutno ekipa je dosta pomlađena, međutim imamo, kako sam pratila do sada, imamo stvarno dosta mladih talenata i evo, uz trud i rad nadam se da ćemo, kao što sam već rekla, pokazati što bolju igru i rezultate. Pitanje za direktoricu da Samantu ne bi doveli u emotivni sukob interesa, nije o muškarcima nego o gradovima pitanje. Zadar definitivno afirmiran svojom zaslugom nametnut kao jedan stožerni grad hrvatske odbojke. Varaždin bio, pričat ćemo i o plusevima i minusima Varaždin u emisiji, klubski, natjecateljski, čak i ozračijem se Istra nametnula u hrvatskoj odbojci, ima logistiku. Gdje je Istra u smislu priprema nekakvih domaćinstava i to na mapi razmišljanja Hrvatskog odbojkaškog saveza? Prije svega kad govorimo o reprezentativnoj odbojci moramo i o organizaciji međunarodnih natjecanja. Tako je, moramo voditi računa o kriterijima i standardima koje zahtijevaju naše krovne organizacije, to su europska i svjetska. Dakle, u Hrvatskoj smo vrlo ograničeni destinacijama na kojima mi možemo organizirati takva neka natjecanja i uglavnom se to svodi na gradove u kojima postoje arene. Ti su standardi takvi i zapravo možemo biti zahvalni da one arene izgrađene 2009. Da se njima može igrati odbojka i time zadovoljavati ti kriterije, ako sam vas dobro razumio. Tako je, apsolutno tako, jer da ne postoji ta infrastruktura, mi nažalost ne bi mogli biti domaćini međunarodnim odbojkaškim utakmicama u Hrvatskoj. Dakle, kad govorimo o konkretnim destinacijama, to su Split, ako krenemo od juga, Split, Zadar, Poreč, Zagreb, Varaždin i Osijek. Evo, to su nam nekakvi gradovi u kojima mi možemo uopće organizirati ili razmišljati o organizaciji. E sad, nakon što zadovoljimo
kriterije dvorane, onda se tu postavljaju pitanja logistike, blizine aerodroma, jednostavnosti prijevoza, hotelskih kapaciteta, odgovarajućih kategorija smještaja i tako dalje, obzirom da mi najčešće volimo pripremati reprezentacije u mjestu gdje će se i održavati. Da se i naviknu na ambijent. Apsolutno, i na klimu, i na teren, i na ambijent. E sad, onda, nakon što smo i to zadovoljili u nekakvom formalnom dijelu, dolazi pitanje pregovora oko financijskih uvjeta i oko cijena smještaja. Tako da postoji tu niz elemenata koje je potrebno zadovoljiti, u kojima je potrebno pronaći nekakav konsenzus da bi se onda na kraju odlučili za određenu destinaciju. Istra je svakako bila jedna od destinacija u kojoj je Hrvatski odbojkaški savez organizirao međunarodna natjecanja i ona nije se izbrisala iz te karte. Međutim, evo, u tim nekim našim, rekla bih, pokušajima konsolidacije i rješavanja financijskih problema saveza, Zadar se pokazao kao najoptimalnija varijanta. Dakle, s jedne strane je zadovoljio apsolutno sve kriterije, s druge strane je pružio jedan mogućnost volumena smještaja koji nam treba za organizaciju mlađih dobnih. Infrastruktura dolaska cestom, zračne luke. Apsolutno. I onda smo, dakle, na temelju jednog volumena uopće noćenja koji mi možemo realizirati kroz godinu, uspjeli to okrupniti na jednom mjestu da dobijemo jednu polugu za pregovore oko cijena u periodu sezone. Tako da, evo, to su neki elementi koji su Zadar trenutačno stavili na prvo mjesto. Da zaokružimo ovu priču oko Zadra. Na prošloljetnom europskom prvenstvu u Zadru vidjeli smo nešto što se rijetko viđa. Netko bi možda rekao da je to logika, da se to podrazumijeva, ali ja mislim da dugo pamtim i neću biti ekstremno pa reći, nisam vidio nikada, ali sam rijetko vidio da je hrvatsku odbojku i tu hrvatsku odbojkašku paradigmu koju je donijelo novo vodstvo došao podržati u toj mjeri sav hrvatski sport. Što u dvorani na prvoj utakmici, što u jednim neformalnim, ali bitnim druženjima, da sad ne ulazimo u dubinu na koju su možda postavljeni temelji nekih dogovora jako bitnih o kojima slušamo ovih dana, bili su najvažniji ljudi hrvatskog sporta. Pa jesu, evo, to je jedan predivan trenutak bio za sve nas, ne samo ljudi iz hrvatskog sporta, nego i ljudi iz državnog vrha. Dakle, to je jedno ogromno priznanje prije svega Hrvatskoj odbojci i Hrvatskom odbojkaškom savezu i drago nam je da su prepoznali da smo i mi ravnopravni član sportske zajednice, jer nažalost odbojka to dugo vremena nije bila. Samantha, je li, sad skačemo malo s teme na temu, ali zato imamo dva profila gostiju koji su zapravo različiti, zanemarit ću novac, iako on nije zanemariv, jer vjerovatno on nije baš presudan, zna se ko vrijedi koliko i koji su klubovi koji to mogu pratiti. Je li vaša odluka o promjeni kluba bila motivirana i uvjetovana time da budete i u klubu gdje je vaš izbornik? Pa, iskreno, ovo mislite sad na trenutačnog izbornika. Pa ja sam iskreno potpisala već u veljači ugovor sa Rusijom u Kazanu, produžila sam još jednu godinu. Kako svi znamo, krenula je situacija koja se trenutačno još uvijek dešava i nakon mjesec i pol dana pozvali su me na razgovor u klub i bili su stvarno, mogu čak reći, očajni, jer nisu trenutačno znali šta će se dešavati. Rubalj je jako pao i jednostavno su mi rekli: Samantha, trenutačno ti ne možemo obećati uvjete koji smo ti obećali prije mjesec i pol dana, stvarno želimo da nas razumiješ. I uvijek su u klubu bili korektni prema meni i rekao sam da nema nikakvog problema. Znala sam da će biti teško naš ključ nakon mjesec i pol dana. Tu je došla i ozljeda u klubu, međutim nisam imala nikakav pritisak i nekako sam opušteno ušla u to. Rekla sam, sigurno će se nešto dobro dogoditi.
kroz cijelu priču gdje sam s izbornikom već ranije govorila i objasnila mu ozljedu koja se desila u klubu. Došli smo, na kraju smo konstatirali da je možda najbolje bilo da dođem i u njegov klub gdje tu igra vrhunska dijagonala Tijana Bošković, gdje ja mogu proraditi na svojim ozljedama, da se i rekuperam na kraju krajeva jer već evo godinama stvarno malo sam koju utakmicu preskočila kako u klubskom tako i u reprezentativnom programu. I evo, stvarno sam zadovoljna što idem u klub u Tursku, prvenstveno prvo zbog toga što je stvarno vrhunski klub, evo trener sigurno će im biti lakše pošto je i u reprezentaciji izbornik, a na kraju krajeva nadam se da ću moći pomoći ekipi i evo, dovesti svoje tijelo na najbolji mogući, da svoj evo, zdravstveni bilten popravim. Sve ti je u glavi, soberi se i igraj! Ivica se mora sabrati. Ako želimo u drugo kolo. Opet mi svi analiziraju prije tekme. Ipak čini mi se da će nam Ivica donijeti pobjedu. Lepe. Super. Super sport analize. Sportski savjet iz prve ruke. Odajući, malo šećući zapravo kroz ove odbojkaške zemlje sada u razgovoru sa Samantom, došli smo do zapravo još jedne specifičnosti odbojke koja mi se čini da je se odbojka na jedan način dugo tražila, možda po putu izgubila dio svog statusa ili identiteta, ali da je uspjela dobro izartikulirati to da se točno zna, da se prepoznaje ko je koji turnir, koje natjecanje u tim silnim ligama, bez obzira što oni mijenjaju svoje imena i da gledatelji to prepoznaju i sve ima svoj draž, što se u nekim sportovima, da sad ne ulazimo kojima, koji su možda bili ispred košarke, košarka, rukomet, ispred odbojke tradicionalno, pomalo izgubilo. Pa evo, drago mi je da ste to prepoznali. Naše krovne organizacije se zaista trude to odbojku izdići na svjetskoj razini, pa onda posljedično to preslikati na lokalne saveze. Jako puno se ulaže u promociju, u marketingu, u pojavnost na društvenim mrežama. Strahovito puno se i uložilo, ali i razvilo televizijska, recimo, televizičnost natjecanja, atraktivnost natjecanja i trude se zaista pokazati najbolje od onoga što odbojka ima za ponuditi, a nekakvim pažljivim rasporedom natjecanja uspiju ipak razlučiti što je što. Tako da mislim da i oni isto tako rade jako dobar posao i za klubove na međunarodnoj sceni. Nadam se da ćemo mi to isto tako uspjeti preslikati i napraviti isto to i za klubove na našoj domaćoj sceni. A što se tiče reprezentativnih natjecanja, mislim da zaista poprimaju onako svjetski karakter. Kada govorimo o tom, o toj vertikali, da to tako kažem, onda dolazimo i do Mevze. Vi ste predsjednica Mevze od nedavno. Što to zapravo konkretno znači za vaš odbojkaški internacionalni status i koji su novi izazovi, šta će Mevza značiti u budućnosti za hrvatsku odbojku, ili to je naše zadano prvo okruženje? Pa, hrvatska odbojka je već dugo vremena član Mevze. Tako da to što sam ja sad na čelu te neke organizacije ne bi smjelo napraviti neku veliku razliku, da ne govorimo o nekakvom sukobu interesa. Dakle, nemam ja tu sad pravo nešto posebno pogodovati našim hrvatskim klubovima. Međutim, ono što želimo napraviti od Mevze je da Mevza zaista postane najkvalitetnija i najjača zonalna liga u Europi nakon klasične europske lige prvaka ili CEV kupa, jer okuplja
tradicionalno jake odbojkaške nacije. Dakle, za neke klubove poput naših ili nekih mađarskih ili austrijskih nema prostora u Ligi prvaka jer tu govorimo o najjačim svjetskim odbojkaškim nacijama poput Italije, Rusije, Turske. Međutim, u ovom nekakvom drugom rangu, u drugoj jakosnoj skupini su sve ove naše zemlje koje su članice Meveza i mislim da zaista to može biti onako jedan jako lijepi izlog za te klubove i omogućiti im kvalitetno natjecanje. Možda i organizacijski model koji... Apsolutno. Dakle, to je ono na čemu radimo. Dakle, mi bismo od MEVZA željeli napraviti jedan organizacijski model kojim bismo pokazali na koji način i ostale zonalne organizacije mogu organizirati svoja, jer nijedna druga to do sada nema. Samantha, koliko u ovom trenutku možemo reći da ova ženska reprezentacija, pričali ste o tome da ima mladih djevojaka i tako dalje, po svemu, po objektivnom potencijalu, po nekoj energiji, po, ne znam, bolji izraz, mnogi će reći da je izlizan, nekoj kemiji među vama, po onom što vi vidite, a dugo pamtite i jedan ste mozg generacija, kako bi se to nekad govorilo, pamtite onu još generaciju koju prepoznajemo kroz Sanju Popović, Maju Poljak i do sad, koliko još tu ima potencijala? Nemojmo se opterećivati što će to donijeti po mjestima, medaljima, ali koliko može još ta reprezentacija da bi došla do nekog svog zenita, vrhunca, nazovimo to kako god hoće? Pa evo, trenutačno, kako nisam sa curama, dosta cura i prvi put u reprezentaciji, novi je izbornik, tako da u atmosferi i nečem sad na tom polju ne bi baš previše davala pažnju. Jer teško je prvi put kad se dođe u reprezentaciju, odmah se nastupa, tu ima dosta cura koje dolaze iz hrvatskih klubova koje još nisu bila na nekoj europskoj sceni i sigurna sam da im nije lagano. Mislim, lakše je možda bilo čak i meni kad sam došla prvi put jer je tu bio kostur starih cura gdje smo tu možda bile dvije ili tri, a sad ima dosta mladih cura, kao što sam rekla, trener je htio vidjeti čime raspolaže u Zlatnoj Lizi i onda je to onako bilo, kako bi rekla, sigurno je bilo početne treme i evo, tako da u tu ne bi sad ulazila previše. Međutim, koliko ima potencijala, pa po meni ima par cura koja sam sigurna da mogu na europskoj sceni napraviti neki dobar rezultat. Ok, idemo malo neku minuticu dati dečkima, da nas ne optuže, jer su dvije dame tu, da ne spominjemo mušku odbojku. Samantha, pretpostavljam da ste pratili dečke, kako vam se čini, kako vam se činio i ovaj Final Four na kraju? Pa evo, čestitke stvarno na osvojenoj medalji, stvarno mi je, evo moram priznati, stvarno bilo drago vidjeti dečke kako igraju, kako se bore. Isto tako novi izbornik, isto neka nova energija, neki novi dečki koji su se neki vratili, neki novi nastupaju. Vidim pozitivnost, moram reći, pozitivnu točku i rast u muškoj reprezentaciji. Evo, iznimno mi je drago zbog svih njih. Valentina, novinarska higijena i odgoj mi ne dopuštaju da ne postavim jedno pitanje. To je, možda će mi neki zamjeriti na jakosti riječi, dramatično slaba posjećenost utakmica Final Fora u Varaždinu, barem onako kako smo mi doživjeli to na televiziji, a sve ostalo, svi preduvjeti, jako dobri, da ne upotrijebim riječ savršeni, od promocija, najava u novinama, pristupa turniru, ozračju koje je napravljeno nekakvom uvjerenju da tu postoji pobjednički potencijal. Ok, znam sad sve odgovore, šesti mjesec, ovo ono, ali zašto je to tako? Pa evo, prije svega, pridružila bi se Samanti i još jednom čestitala dečkima na, evo, usudila bi se reći, jednom spektakularnom uspjehu. Neizmjerno mi je drago da su nastavili svoj pobjednički ciklus nakon više nego uspješnog nastupa na Europskom prvenstvu prošle godine i da su nastavili tim tempom i evo, svaka čast dečki, samo nastavite tako dalje, mi smo uz vas. A što se tiče
publike u dvorani u Varaždinu, evo, stvarno ste me sad piknuli u najbolniju točku ovih dana, ali drago mi je da ste mi postavili to pitanje, zato što bi se željela malo osvrnuti na našu sportsku kulturu prije svega. Dakle, nedavno sam tako sudjelovala u jednoj konferenciji na kojoj je bila tema hrvatski sport i budućnost hrvatskog sporta, pa tako jako puno kolega se referiralo da je glavni problem hrvatskog sporta danas nedostatak financijskih sredstava. Slažem se sa pa tim stajalištem. Sportu fali, slažem se s tim stajalištem, ali samo djelomično. Dakle, novca uvijek fali jer mi koji radimo u sportu, pogotovo koji radimo u loptačkim sportovima, koji imamo vojsku igrača svaku sezonu u kojima se moramo brinuti, jako dobro znamo koliko je novac važan. Međutim, mislim da je ključ problema negdje drugdje. Uz hrvatsku odbojku se u zemlji veže manje ili više oko 15.000 ljudi. Što registriranih igrača, što njihovih trenera. Dakle, mi imamo preko 500 trenera u Hrvatskoj. Imamo preko 12.000 registriranih igrača. Imamo manje ili više nekakvih 1.000 sudaca, što nacionalnih, što regionalnih. Imamo ljudi koji vode klubove, službenih osoba u klubovima. Dakle, evo, kad bi cijelu hrvatsku odbojkašku obitelj stavili na kup, to bi bilo plus minus nekakvih 15.000 ljudi. Svi oni strahovito vole odbojku i svi isto tako percipiraju osnovni problem u svom djelovanju u sportu kao da je financijski problem. Međutim, onda imate jednu situaciju u kojoj vam dvije nacionalne selekcije, dakle, vrhunac kvalitete domaće odbojke igra na jednom mjestu u istom danu i onda u dvorani imamo 50 ljudi. Nakon što je Savez investirao, pa ja bih se usudila reći, preko pola miliona kuna u promociju, u marketing, u oglašavanje. Dakle, ne mogu reći da nitko nije znao, ne mogu reći niti da ljudi nisu bili informirani, jer to je dugo vremena bio alibi da se za odbojku ne čuje, da nas se ne vidi, da se o nama ne piše i tako dalje. Sada je situacija sasvim drugačija. Bar mi smo promijenili pristup, ali želimo li napraviti neki ozbiljan iskorak, mislim da je vrijeme da se svi mi skupa zagledamo malo sami u sebe, pa da promislimo o tome koliko smo mi u stvari spremni dati hrvatskoj odbojci. Jer igrači ne traže puno, igrači traže samo da ih se dođe vidjeti i da ih se dođe podržati. To ne zahtjeva niti financijsko ulaganje, niti nekakav veliki trošak, nego samo malo dobre volje. Dali ste mi šlagvort za dva pitanja, s tim ćemo završiti emisiju, ali prije toga još pitanja dvije za Samantu. Možda bi se nekom činilo da je ovo pitanje za direktoricu Saveza i šta Savez tu misli, koja je strategija i tako dalje. Ali mene zanima mišljenje igrača, u ovom slučaju igračice. Jel su odbojka i odbojka na pijesku dva sporta ili dvije discipline istog sporta? I ono što je možda za gledatelje i za nas koji volimo hrvatski sport najvažnije, kako bolje iskoristiti potencijal činjenice da Hrvatska ima odbojku, da je turistička zemlja, ima infrastrukturu za odbojku na pijesku? Pa to su dva različita sporta. Evo, koliko znam iz prijašnjih statistika nekih, i na olimpijadi odbojka na pijesku je jedna među prvima gdje se rasprodaju zapravo i karte. Evo, nadovezala bi se i ranije na prošlu temu. Malo je možda i žalosno jer evo, prošle godine bili smo u Zadru 3 mjeseca i trenirao nas je trener koji je prijašnje osvojio Ligu prvaka, svjetsko klupsko i sve uz samu dolaznost zapravo na utakmice. Evo, moram reći da nijedan trener iz Hrvatske ili obližnjih nekih te neke mevze gdje se nastupaju, niko nije došao možda da se raspita malo i da se pogleda neki trening, možda se nešto može nekom svidjeti više, nekom manje. Međutim,
Ja sam iskreno bila šokirana, mislila sam da će nekako... Pa ne znam, da dolazi neki igrač koji je osvojio svjetsko, klupsko, ligu prvaka, talijansko prvenstvo i kup i nešto prezentira ili neki trenera da se... Vi bi to išli gledati. Pa išla bi pogledat neki njegov sistem da vidim kako radi i na čemu se temelji. Možda mi se može svidjeti, možda ne, ali sigurno bi došla pogledat. Tako da evo, tu sam malo ostala onako... šokirana, ali dobro, takva nam je zapravo izlaznost i na utakmice. Odbojka na pjesku, turistička smo zemlja svakako i nemamo već godinama zapravo na sceni neke dobre rezultate na pjesku, međutim, evo možda jednog dana kad završim sa dvoranskom odbojkom, možda se posvetim i odbojci na pjesku. Ovo je zanimljivo. Poluobećanje, imamo naslove za novine, riješili smo doseg emisije u ostalim medijima. Za kraj dva pitanja koji se nameću iz prošlog vašeg odgovora. Dakle, konferencija koju ste spomenuli je konferencija Hrvatski sport 2030. u zajedničkoj organizaciji Večernjeg lista i Hrvatskog olimpijskog odbora, održana 31. svibnja ove godine u hotelu Westin. Prošlo je dovoljno vremena, svi smo već to izanalizirali, dakle ne tražim vas ocjenu generalnu te konferencije. Dvije stvari, vi ste sudjelovali u jednom od panela koji se ticao evropskih fondova, pa kratko o tome. I druga stvar, priča se ne ispod glasa, zato što je to neka tajna, nego će to konačno uobličenje dobiti ili je dobilo prije koji sad na današnji dan emitiranja ove emisije u dogovoru glavnog urednika Večernjeg lista Dražena Klarića i glavnog tajnika Hrvatskog olimpijskog odbora Siniše Krajača. Dakle, ide se, nastavlja se pod trademarkom Hrvatski sport 2030. od kolovoza mjesečni okrugli stolovi na tu temu. Šta mislite o tome i malo o tim evropskim fondovima o kojim ste sudjelovali i na samoj konferenciji? Pa prije svega, sama konferencija je fantastična ideja, još bolja izvedba i produkcija, odlični panelisti, konačno da smo se svi skupili na jednom mjestu i da svi ljudi koji čine hrvatski sport danas mogu tako na jednoj pozornici razmijeniti mišljenja o različitim temama. Jako lijepo osmišljeno, jako lijepo sprovedeno, puno korisnih informacija i apsolutno podržavam ideju da se nastavi dalje istim tim tempom. Vrlo bi bilo korisno, evo, kao što ste i rekli, razbiti to sve skupa u manje skupine, da se naprave nekakve radne grupe koje bi onda razgovarale o određenim temama i donosile neke konkretne zaključke. Jer prije bilo kakvih odluka ili promjena ili donošenja nekakvih novih sustava, uvijek je važno čuti i glas sa terena. Nisu ljudi koji odlučuju uvijek niti krivi ako donesu neku krivu odluku, nego jednostavno nemaju doticaja sa onim što se događa stvarno u samoj organizaciji. Sport je živi organizam i kod nas se stvari mijenjaju iz dana u dan i uvijek treba osluškivati teren da bi znali na koji način pravilno odlučiti i donijeti neku ispravnu odluku. Jel? Mislim da smo svi mi koji radimo u sportu svjesni da se hrvatski sport danas nalazi na jednoj ozbiljnoj prekretnici. Manje više smo svi zaključili da se suočavamo sa sličnim, ako ne i istim problemima. Naravno, svaki sport je specifičan sam za sebe, međutim problematika nam je uglavnom iste prirode i zaista je potrebno okupiti ljude, čuti svakoga što ima za reći, napraviti jedan kvalitetan brainstorming i onda zaista zacrtati nekakvu strategiju i put za dalje. I to su bila dva dijela jednog pitanja. Ima još jedno, drugo. Znam da ćete mi reći izazov, ali pustimo to. Svakako izazov, ali... S čime, kojom rečenicom, kako bačenom rukavicom vam se Ante Baković nagovorio da krenete u taj izazov preuzimanja saveza kad se od njega uglavnom bježalo, taj savez je bio opravdan ili ne, savez slučaj sa dugovima,
a da ne nastavite razvijati svoju korporativnu karijeru u jednom od najjačih hrvatskih poduzeća, međunarodno afirmirano? Pa prije svega meni ovo nije prvi doticaj sa hrvatskom odbojkom, niti mi je ovo prvi puta da sam u savezu. Moja odbojkaška priča kreće još od 97. godine kad sam krenula kao hostesa u odbojci na turniru odbojke na pjesku. Nakon toga, evo, nekoliko godina smo razvijali turnire odbojke na pjesku. Doveli smo Opel Southeast Europe kao generalnog sponzora, pokrenuli Opel Magic Cup tada. U priču se uključila onda dodatno još jedna marketinška agencija, pa je to sve skupa preraslo u VIP tour. U VIP tour. Tako je, 2004. godine sam postala glavni tajnik Saveza, dakle godinu dana prije onog prvog famoznog europskog prvenstva koje smo organizirali u Zagrebu i u Puli. Nažalost, ta je priča neslavno završila iz jednog teškog sudskog spora koji je Savez u to vrijeme vukao, koji datira još tamo negdje sa kraja 80-ih. I onda je tako nekako malo prestala moja odbojkaška karijera. Međutim, meni je odbojka od uvijek bila velika ljubav i ostala mi je u srcu, i to je predsjednik Baković jako dobro znao. Naime, nas smo dvoje i te 2004., 2005. i 2006. radili zajedno. On je bio predsjednik, ja sam tada bila glavni tajnik. I svo vrijeme, ovo u međuvremenu, smo ostali u kontaktu i mislim da je on u dubini duše znao moj odgovor i prije nego što me nazvao da me pita bih li se ja toga ponovno prihvatila, tako da nikakva mu specijalna rukavica ni nagovor nije trebao. Onog trenutka kad me nazvao i pitao, ja mislim da sam odgovorila i prije nego što je izgovorio pitanje do kraja. Valentina, Samantha, želim vam još puno športskih i svih ostalih uspjeha u odbojci, prije nego što Samantha kao igračica, Valentina kao zlatna hostesa odvedu i hrvatsku odbojku na pjesku na Olimpijske igre. Gledali ste još jedan Klub prvaka, hvala vam lijepo. Naš svijet se ubrzano mijenja. Auti voze bez vozača. A stigla je i budućnost sportskog klađenja. Instant isplata dobitka. To omogućuje nova sportska kartica. Uzmi je odmah.